Roman Taurus. Nagrađen književnom nagradom Fra Grgo Martić 2011. godine za najbolju knjigu proze. Autor knjige i narator Vlado Kudić. Veliki kamen leži tamo kao znak nekog vremena, težak poput nevjere u legendu, moćan poput daha da je oživi od zaborava. Mladić se ponovno nagnuo niz šikotinu grudu, napravivši mobitelom fotografiju, a potom se izmaknuo u stranu kako bi u kadar mogao uhvatiti okomitost stijene. Na zaslonu je provjerio kvalitetu fotografija i odmah se po blagom smiješku vidjelo da je zadovoljan. Rezolucija je bila prilično dobra, uočavali su se i vrlo sitni detalji. Uključio je kameru te snimio još jednom, usmjerivši potom objektiv prema široj panorami kraja. Reče da se šikota dva put uspeo uz ovu stijenu i treći put do pola. Je li se tad nešto desilo? Radoznalo je upućivao na nastavak priče. Otac mu se na trenutak zagledao u oči. Odsjaj znatiželje, koji već dugo nije vidio u njima, podsjetio ga je na sinovljevo djetinstvo, kada mu je privrženo sjedio u krilu, postavljajući mnoga pitanja, ali i na oči pokojne matere u kojima je kao dijete i sam tražio mnoge odgovore i utočište sigurnosti drugog roditelja kojeg nikad nije upamtio. Ushit u glasu kad je nastavio priču, ovaj put šire i sveobuhvatnije, odražavao je radost premoštenog jaza šutnje koji ih je posljednjih godina poprilično udaljio. Pod stare dane, šepav u obje noge, podupirući se pri hodanju sa dva drvena štapa, moj did Ivo često je pripovjedao priču o zlatnom teletu, koja je jednim dijelom donekle bila slična onoj biblijskoj. Did s dva šćapa, kako smo ga zvali mi unuci, pričao bi o sretnim i tragičnim trenucima koji su obilježili njegov život, o događajima i doživljajima koji su se odigrali po načelu dvostrukosti, što je uvelike utjecalo da kao takvi ostanu upamćeni. Započinjao bi sjećanjem iz djetinjstva, na što su se onda vezale druge slike iz različitih razdoblja njegova bivstvovanja. Bili su to, što je zanimljivo, spletovi dviju istovjetnosti doživljenih gotovo istodobno. Dok je još bio dječak,
U istom danu otelile su im se dvije krave i obje se obliznile. Nedugo nakon toga dva mrtvačka sanduka zajedno su iznesena iz njihove kuće. Mnogo poslije u kuću su mu za dvojicom unuka zajedno ušle dvije nevjeste. Tu su bile i obje noge koje je nesretnim padom prebio, kao i dva unuka koja je otpremio u sjemenište. Ovo posljednje istina nije se odigralo u istom danu, no njihovi odlasci putem istine i života pripadali su najsretnijim trenucima kojih se sjećao, pa je i njih svrstavao u istovremeno odigrane dvostrukosti. Kada čovjek nešto očekuje, onda to u svojim planovima unaprijed postavlja na određeno mjesto i na neki način već računa s tim da će se planovi i ostvariti, a dobit od očekivanog, ukoliko je materijalne naravi, namjenjuje za nešto određeno. Tako je prihod od prodaje teleta jedne krave još prije teljenja bio određen za dida Ivino opremanje i odlazak u samostansku školu, dok je tele druge steone krave bilo planirano za uzgoj. Da Božja providnost ponekad zna ugodno iznenaditi, potvrdilo je teljenje dvostruke bliznadi, što je u Ivinog oca Jure počelo buditi želje koje ranije nije mogao uvrstiti u svoje skromne seljačke planove. Želje su uglavnom ostajale samo željama, jer se novac za njihovo ostvarenje niotkuda nije mogao namaknuti. Dugo priželjkivani željezni plug iznenada je kroz neočekivanu telad mogao zamijeniti trošno drveno ralo. Čim telci stasaju ujunad, otiraću i na pazar, a pare od muške bliznadi okrenuću u plug. Uz plugove prozorskih begova ovaj će biti šesti, a prvi u kršćanskom gazdinstvu u cijelom Kotaru. Smiješio se Jure u mislima već orući plugom i vičući na znatiželjne seljane. Skloni se, skloni da te ne zakači! A oni se iskupili oko njega i promatraju dubinu brazde koja ostaje iza pluga i lakoću kojom sječe i uredno prevrće zemlju. Otkako je isplanirao kupovinu pluga, jedna druga misao počela je prerastati u plan koji mu je danomice zaokupljao misli. Tako to redovito biva. Jedna ostvarena ili poluostvarena želja za sobom kao pokrenuta lavina nezaustavljivo vuče mnoštvo drugih. Plug će pomoći da dublje zaoremo u pločicama. Njivi kuma Pere, mislio je Jure. Tu su uvijek iznova izoravali veće i manje kamene ploče, po kojima njiva od davnina nosi to ime. Pričali su njihovi stari da je na tom mjestu nekad bio neznabožački hram, kojeg ni najstariji živući iz Jurinog vremena nisu upamtili, a također ni netko iz još starijih naraštaja.
prema predaji koja se usmeno prenosila novim pokoljenjima, hram je bio mjesto idolopoklonstva u kojem se klanjalo zlatnom boštvu. Je li priča o postojanju hrama i zlatnog idola bila izmišljena kako bi netko u prošlosti, pripovijedajući pokraj toplog ognjišta u dugim zimskim noćima, bio zanimljiviji, znajući da priče o zakopanom blagu uvijek plijene pažnju slušatelja, ostajalo je nepoznato, nedokazano, neistraženo. Jure i Pero su, kao djeca, upili tu priču poput spužvi, a onda su, nakon što su odrasli, i sami postali svjedocima izoravanja pločica. Tako su jednom, orući zao zimac, zadrli za jedan veliki kamen, pokušavajući ga izvaliti, pri čemu su polomili Jurino ralo. Dijelom su ga otkopali motikama, te potom ponovili pokušaj Perinim ralom, no i njega su skršili, a kamen je ostao na svom mjestu. Ravne plohe koje su se spajale u oštre bridove jasno su nagovještavale kako se radi o kamenu isklesanom u ogroman blok. Nakon štete na obama ralima, odustali su od novih pokušaja. Zatrpali su dijelom otkopani kamen i zaravnali zemlju kako se ne bi primijetilo da tu nešto ima i da je rađeno išta drugo osim ustaljenih težačkih poslova. Nakon kupovine pluga, Jure je priopćio svome ocu Ivčanu, zvanom Šikota, po kome je prvi Jurin sin Ivo dobio ime u skraćenom obliku, budući da mu je Šikota bio djed. Šikota je vijest primio s neodobravanjem, uvjeravajući sina kako im ne treba nikakva gvozdena plužina. Moj sinko, u šta ćeš trošit pare? Eno na tavanu suve lanjske grabovine spremne za novo ralo. Ja ću ga koji dosad izradit bez ikakva troška. Diš tolike pare davat za gvožđetinu, ta nisi beg. Đavlu sve ite ladi kad su se otelila. Ja sam i naumio za pluga, ti stari, govori svom svecu. Odsjekao je Jure, spreman na svađu. Šut, dite! Ne pridaji odma nečastivom, taj dolazi kad ga ne zoveš, kamoli kad ga uzimaš u usta i pridaješ mu stvari. Bog ti daje, a crn bog ti ne da. Zar nije bolje da bliznad odgojimo? Znaš i sam kako je teško uparit volove. Eno i sad, nakon 2 godine, Sivonja i Zlatonja tegle svaki na svoju stranu. Ovi bi bili složan par, di bi vuko jedan, tamo bi i drugi. Ta od jedne su matere, ne bi mogli falit. Ne znaš ti šta je neimaština, moj sine. Kad je nebo visoko, a zemlja tvrda, da si ko što nisi upamtio pomor stoke, glad najnemilijeg druga, ne bi sad prodavao blagoslove i kupovao gvožđetinu. Nismo tako planirali, stariji. Niko nije znao za bliznad i nek znaš, ja ću i okrenut tuplug, makar sve đavo odnio. Uzvratio je Jure, psujući nešto nerazgovjetno, nalik bogohuljenju, a potom snažno tresnuo vratima za sobom, od čega su se svi ukućani stresli.
ta svađa između oca i djeda, prva od mnogih koje je Ivo kasnije upamtio, zarezala se duboko u mlado biće, ucijepivši u mračni zakutak njegove podsvijesti, čučeći u strepnju da će se djedove zlosutne riječi obistiniti i da će vrebajući crn bog jednom i nezvan doći po svoje.